Bavimo se od početka nekakve proizvodnje, znači od trupca do nekakvih finalnih proizvoda, parketa, prozora, namještaja i slično i u svemu tomu cijelo vrijeme pratimo cijelu organizacijsku strukturu nekakvih tvrtki i zapravo imamo sposobnost možda ne vođenja, ali možemo sudjelovati u nekakvim višim dužnostima i vođenju cijele proizvodnje. Smjer sigurno ima budućnost jer je veliki naglasak je trenutačno na ekologiji i sličnim stvarima, u čemu mi kao inženjeri možemo puno doprinijeti drvnoj industriji, a hrvatska drvna industrija svakako se vidim u njoj jer nekakvi novi izazovi i to, a možda u kasnijoj budućnosti nešto svoje ili tako. Na ovom fakultetu mi se sviđa svakako pristupačnost profesora koji su uvijek tu ako treba nekako dodatno pitanje, pomoć, svakako savjet. Na kasnijim godinama puno više radimo na projektima što povezuje nas sa privredom i slično. Prema iskustvu drugih starijih kolega zaposlenje je vrlo lako zato što traženi smo na našem tržištu upravo radi tog širokog spektra obrazovanja koje imamo.